sve štovanje i sva pažnja prema svim mojim protokandidatima. Ja im želim uspjeha, želim sve dobro, sebi malo više i mislim da ćemo na kraju svi biti zadovoljni. Ja ću pobijediti, od njih ne očekujem da mi čestitaju, ali poručujem da ovih dva tjedna ne udaraju ispod pojasa, jer ispod, ja budući da ću ja pobijediti, iza toga ćemo opet piti zajedno kavu. A lakše je piti kavu kad se ne vrijeđa, kad se ne udara ispod pojasa, kada se ne udara u bubrege, jer i poslije ovih izbora treba piti kavu, sjesti i gledati jedni druge u oči.